Međunarodni dan ljudskih prava obilježava se na dan kada je u Ujedinjenim nacijama 1948. godine potpisana Opća deklaracija o ljudskim pravima. Tada je prvi put u istoriji priznato pravo svih ljudi na život, slobodu i sigurnost, bez ikakvih razlika. Kako bi javnosti skrenuli pažnju na to da djeca bez roditeljskog staranja imaju pravo na sretno djetinjstvo i pravo na porodicu, studenti Univerziteta u Tuzli, predvođeni profesorom demokratije i ljudskih prava, odlučili su dan provesti sa mališanima iz doma i upoznati se sa uslovima u kojima oni žive. Na taj način ćemo se ovdje tačno uvjeriti kako funkcioniše član 23 opće konvencije o pravu djeteta i o uslovima i načinu funkcionisanja ovih štićenika. Studenti su mališane upoznali, družili se s njima, te ih darovali skromnim poklonima koje su nabavili vlastitim sredstvima. Kako smo upoznati sa tim da je danas Međunarodni dan ljudskih prava, mi smo povodom toga odlučili na prijedlog našeg profesora demokratije i ljudskih prava da prikupimo neka novčana sredstva u skladu sa našim mogućnostima i da na taj način uljepšamo boravak ovdje djece bez roditeljskih staranja. Jeste u stvari da malo izmijenimo svakodnevnicu osoba i djece koje se ovdje nalaze, u stvari da im pružimo priliku da malo uživaju nekim drugim stvarima, možda koje nisu navikli u dosadašnjem svome životu. Također tu iskazujemo jednu humanost, pokazujemo u stvari svijetu da smo mi u stvari svi isti i jednaki i da ljudska prava u stvari da sve ljude jednaka. U domu za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli trenutno boravi 50 mališana, dok je u odjelu za bebe smješteno 15 djece uzrasta od 0 do 5 godina. Djeca su podijeljena u takozvane porodice, a dijeliti sve što imaju prva je stvar koju nauče, jer se u porodici u prosjeku nalazi oko 9 djece, dok ih maksimalno može biti 12. Ovo je našoj ustanovi, našoj djeci i malo znači mnogo. Bilo da je to neka materijalni poklon ili čak druženje. Nadam se da će profesor Hasanović nastaviti i dalje da širi ovaj entuzijazam među mladim ljudima, jer u današnjem vremenu to je veoma human gest. Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima jedno je od prvih značajnih dostignuća Ujedinjenih nacija, koji kao dokument predstavlja osnovnu filozofiju pravno obavezujućih međunarodnih instrumenata nastalih nakon 1948. godine. Sva ljudska bića rođena su slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima. Svi imaju pravo na život, slobodu i sigurnost. Svi su jednaki pred zakonom, samo su neka od načela deklaracije, a koja su ugrađena u temeljne pravne akte većine modernih država svijeta.